Mi se na pripremi, mi na pripremi za izbore radimo već neko vrijeme i radimo aktivno. Ono o čemu sam prvenstveno govorio je da se kaže kada će to biti. Predsjednik španjolske vlade je te izbore raspisao nakon što su se dogodili lokalni izbori. I vrlo jasno je rekao da to čini zbog rezultata i zbog toga kako su građani na njima glasali. A kako će ti pregovori oko formiranja njihove vlade završiti, to u ovom trenutku ne znaju ni oni tamo, pa ne bih dalje komentirao. Samo navodim primjer ovaj drugi. I mi već sada znamo, ako oni ne uspiju, već sada znamo kada će biti izbor. I u Hrvatskoj, imamo termin koji je predviđen Ustavom, on se polako primiče i bilo bi legitimno da se kaže. A ako vladajući to neće učiniti na njihovu dušu, i u takvoj situaciji znat ćemo se nositi.